Udruga Pragma, Hrvatska obrtnička komora i Hrvatska udruga poslodavaca proteklog su tjedna organizirali predavanje i raspravu za učenike obrtničke škole. Jedan od ciljeva bilo je podizanje svijesti o važnosti učenja tijekom, ali i nakon školovanja. To je jedan kompleksan sustav zapravo mijenjanja i mentaliteta i svijesti da su obrtnici, poduzetnici, osobe koje sebi same mogu osigurati svoje radno mjesto, koje nemaju upitnu budućnost ako imaju dobru ideju, ako imaju hrabrost, ako su spremni izaći na tržište. Poduzetnici su imali priliku s učenicima podijeliti svoja osobna iskustva razvoja poduzetničke ideje. I jako smo sretni kad u konačnici izađu kao zrele osobe koje su svjesne svoje odgovornosti i prilika koje se pružaju kad završe ta naša obrtnička zanimanja koja ne traju dugo, ali vrlo brzo daju mladoj osobi mogućnost da se osamostali i eventualno da se školuje dalje. Savjet koji im ja dajem, makar je teško generalizirati, da ne možemo očekivati da će svi reagirati na jednak način, ali je da naprosto i svi ispitaju svoje mogućnosti i pokušati nešto učiniti sami koliko god maleno to bilo, predstavlja za njih jedan izazov. Bilo mi je edukativno dosta i motiviralo me da ja nešto svoje, poslije toga da ne ostanem samo raditi za nekog drugog, nego da otvorim nešto svoje. Mladim učenicima nakon završetka školovanja na raspolaganju stoji niz poduzetničko-potpornih institucija. Jedna od njih jest i Hrvatska udruga poslodavaca. Dakle, mi smo usmjereni na ovaj zakonodavni dio, pa tu imaju pravo direktnog aktivnog sudjelovanja u izmjenama svih tih propisa koji će se sutra odnositi na njih, a onda isto tako nudimo besplatnu pravnu podršku u svim pitanjima koja su vezana za radno-socijalne odnose. Događaje poput ovih služe kao poticaj da se pošalje snažna poruka o važnosti učenja i obrazovanja, koja će, sigurni smo, ostvariti značajne rezultate.